Kao već mnogo puta do sad, dječji vrtić Videk donirao je specijalnoj bolnici za kronične dječje bolesti Gornja Bistra potrepštine koje će im biti od velike koristi. To je nekakav kontinuitet, ova humanitarna akcija usmjerena prema dječjoj bolnici Bistra. Mi imamo jednu odgojiteljicu koja je i volonterka u bolnici Bistra i to kontinuirano volontira. Uglavnom nas ona okuplja oko akcije koje idu prema bolnici. Sastojala se u tome da smo prikupljali potrepštine prema popisu i dozvoli bolnice. I moram pohvaliti djecu, roditelje, sve zaposlenike vrtića, doista su veliko srce, odnosno uvijek se rado odzivaju na te akcije. Pa uvijek nam znači kad neko donese potrepštine, jer znate i sami da je situacija u hrvatskom zdravstvu da uvijek treba donacija i mislim da ovo hvale vrijedna akcija i uvijek zahvaljujemo našim donatorima, a pogotovo što je ova jedna suradnja koja već duže traje i ima jedan svoj kontinuitet. Ja se i ovom prilikom zahvaljujem Dječjem vrtiću i Zaprešića Videk i nadam se da ćemo i dalje surađivati. Pored donacije, tete iz Dječjeg vrtića Videk štićenike bolnice su razveselile i svojim nastupom. Uz to su i naše odgojiteljice isto samo inicijativno i u slobodno vrijeme, evo i ja ću im se pridružiti, napravile predstavu za djecu, to su isto radile i za Novu godinu. To je nešto što njih jako, pa svih nas, obogačuje. Evo, sigurno će ih razveseliti bilo kakvo događanje koje se događa, a pogotovo kad je neka ovako vesela predstava koju oni vole gledati, onda je to jako lijepo za djecu i svi zajedno zapravo uživamo u tome što im možemo pružiti neko zadovoljstvo kroz njihov dan. Dječji vrtić Videk sudjeluje i u projektu Crvenog križa pod imenom Humanitarni kutak, koji za cilj ima da djecu od malih nogu odgaja i potiče na volontiranje. Razvijamo altruizam i da shvate da iako su mali, da oni svojim radom, svojim doprinosom mogu pomoći drugima. To jako jača samopouzdanje, stvara jednu lijepu, toplu, humanu atmosferu i u vrtiću, a naravno i samo djelovanje van vrtića je nešto što je viđeno u zajednici. Uključili, jako tu surađujemo sa Crvenim križem Zaprešić, pa je prva akcija u kojoj su roditelji naravno pružaju punu podršku svemu, ali je tu u toj priči važno da i djeca ulože svoj trud, da oni tu budu ne samo oni koji će evo sad to nešto donijeti, nego da im je jasan pojam humanosti, da imaju senzibilitet za osobe koje ili institucije u njihovoj neposrednoj sredini i da znaju ako se i nađu i oni u nevolji, jer svako u životu se može naći u situaciji da mu je potrebna pomoć drugima, da znaju gdje mogu tražiti. Pored ove, Dječji vrtić Videk provodi i razne druge humanitarne akcije usmjerene prema dječjim domovima i bolnicama, jer iako je lijepo pomoć primiti, najljepše ju je davati.